Vrtić Pinokio je ove godine odlučio da na malo drugačiji način obilježi Međunarodni dan dječje knjige koji se obilježava svake godine 2. aprila. Obilježit će ga humanitarnom akcijom pod sloganom Pomozimo centar Duga Kulen Vakuf kupovinom slikovnice Bajka o mjesecu. Obradujte svoje dijete, pomozite Duginoj djeci. Upravo tim ćemo povodom ugostiti predstavnike vrtića Pinokio, tačnije Sanju Muminović, direktora, i predstavnika centra Duga Sabinu Lješćanin. Dobro vam dan i dobrodošli. Hvala. Hvala i vama. Evo odmah na početku da ja vas pitam, jesu li sva djeca zdravo? Jesu. Hvala Bogu, sva su djeca zdravo i dobro. E, to mi je drago čuti. Evo Sabina, odmah za početak, kažite nam o kakvoj se slikovnici radi. Pa ovako, radi se o slikovnici Bajka o mjesecu. To je jedna priča iz zbirke Braće Grimm. A slikovnica Bajka o mjesecu je nastala idejom jednog mladog bosansko-hercegovačkog umjetnika Tarika Berbera, koji je iz poznate umjetničke familije Berbera, koji živi i radi u Londonu. Ideja o slikovnici rodila se na jednoj od likovnih kolonija u Kulen Vakufu, gdje je umjetnik donirao svoje djela i fondacija Centar Duga Art je realizovala ovu slikovnicu. Slikovnica je oštampana na tri jezika, na bosanskom, njemačkom i engleskom. Evo, možda da ja pokažem našim gledaocima upravo to unutra, koliko to kamerman može da prikaže, da je to urađeno stvarno na tri jezika, da je lijepo odrađeno, a s obzirom da se radi o umjetniku, nismo ni sumnjali da se upravo o tome radi. Yes. Izvolite. Pošto je Centar za nezbrinutu djecu Duga humanitarni projekat, mi smo rado prihvatili ideju gospođe Sanje, koja je ponudila svoju pomoć u organizaciji prodaje ove slikovnice. Drago mi je upravo da je tako. Evo, možda još da prije nego razgovaram sa Sanjom, da vas pitam gdje svi naši gledalci mogu kupiti možda ovu slikovnicu? Pa ovako, slikovnica je već u prodaji od prošle godine, od mjeseca maja. I slikovnice se mogu kupiti u knjižarama Grafičar u Bihaću, u knjižari Bajbuku u Sarajevu i naravno u Centru Duga. Upravo da dođu možda posjetiti Centar Duga i da na taj način kupe. Evo, ja sam vidio, ova slikovnica može biti jedan odličan poklon nekom. Ne mora biti čak iz Bosne i Hercegovine. Može biti jednostavno neko ko poznaje engleski jezik, ko poznaje njemački jezik. Da. Tako da je to jedan također lijep način kako da, pored toga što možemo djelovati humanitarno, možemo promovirati upravo našu državu. Da, upravo tako. Sigurno. Evo Sanja, vi nam kažete kako ste u suštini došli na ideju da na ovakav način obilježite Međunarodni dan dječje knjige? Pa na ideju sam došla još u oktobru 10. povodom nedelje dječjih prava, kada sam sa djecom iz vrtića Pinokio posjetili smo Centar Duga i tom prilikom sam kupila par slikovnica za naš vrtić. I tad mi se je rodila ideja kako da ja pomognem još na neki način Centru Duga, a da ujedno to bude i odgojno-obrazovnog karaktera i humanitarnog karaktera. I upravo taj dan se bliži, to je 2. april, Međunarodni dan dječje knjige, koji je osmišljen tako da se ukaže na važnost dječje knjige, da se potakne i razvija ljubav kod djece prema knjigi i prema čitanju. Evo, vi ste do sada proveli već određene aktivnosti. Šta je ono što ste proveli, šta još je u toku, šta planirate dalje? Pa ovako, prvo sam tražila potporu normalno gradonačelnika i grada Bihaća, zatim naša institucija, predala sam Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i studopis koji očekujem da će mi pozitivno biti odgovoren, da uključimo osnovne škole i vrtiće grada Bihaća, tako da vrtiće animiraju svoje roditelje da roditelji njihove djece da kupe slikovnicu svome djetetu, da obraduju svoje dijete, a ujedno da pomognemo djeci Centra Duga. A tako i osnovne škole isto da animiraju djecu da
na isti način roditelji kupili svome djetetu i da obraduju svoje djete. Lijep način kako da obraduju svoje djete, kako da možda nekom poklone slikovnicu, a pritom urade jedno dobro djelo. Da li ste i proteklih godina obilježavali ovaj međunarodni dan? Na koji način isto? Ma da, mi svake godine obilježavamo taj međunarodni dan dječje knjige. Jedne godine idemo u posjet u gradskoj biblioteci, bili smo u američkom kutku. Zatim u prostorima vrtića, jedne godine smo bili likovi iz bajki, pa smo oblačili djecu u kostime, pravili kostime. Ove godine bi prilikom uz ovu humanitarnu akciju djeca vrtića Pinokio će da se zahvale našim prijateljima projekta, znači svim onim koji nas budu podržali u prostorijama muzeja Avnoja, dramatizacijom bajke Snjeguljica i sedam patuljaka. Tako što će starija odgojna grupa da učestvuje i da glumi, da na taj način se mi zahvalimo na podršci ovog našeg projekta. Biće to lijep način. A da se mi sada vratimo djeci iz centra Duga. Sabina, kažite mi koliko je trenutno djece u centru Duga, koliko ih je možda prošlo kroz cjelokupan taj program? Pa ovako, trenutno u centru Duga smješteno je 20 djece. U proteklom periodu, znači centar za nezbrinutu djecu postoji već 17,5 godina i u tom periodu kroz centar je prošlo 288 djece, s tim da 121 dijete je otišlo na usvajanje. 96 djece je vraćeno u biološke familije, dok 51 dijete je smješteno u druge ustanove. Kao što su... Socijalno-pedagoške ustanove. Da, hraniteljske kuće ili tako. Hraniteljske kuće, da. Evo, ja da vas pitam, vjerujem da je možda vama naj... Ne znam kako da kažem, da vama najdraže ukoliko se dijete vrati u svoju biološku porodicu. Evo, da li je veliki broj takvih slučajeva ili je ipak manji? Pa dobro, evo samim tim rekla sam da 96 djece je vraćeno znači, u svoje biološke familije, gdje mi imamo još jedan projekat pomoć socijalno ugroženim familijama gdje mi dalje pratimo tu djecu koja se vrate znači, u svoje biološke familije. Pomažemo im na razne moguće načine paketima sa prehranom, higijenom. Nekoj djeci plaćamo autobusnu kartu da se dalje školuju, znači djeca koja putuju u Bihać. Obično su to djeca na periferiji koja... Znači i dalje ste s njima u uključeni kontakt. Smo i dalje i pomažemo koliko je moguće, koliko smo mi u svojoj moći da pomognemo dalje toj djeci. Tako da je ovo jedan lijep način kako da svi naši sugrađani pomognu vama da vi pomognete njima. Tako je. Ja ću vam se zahvaliti na vašem gostovanju, na vašem izdvojenom vremenu, poželjeti puno uspjeha u ovom projektu, kako u ovom, tako u svim narednim. A naravno, kako vama i djeci, tako puno zdravlja. Hvala. I sreće. Hvala.